21 kolica za sport, naziv je akcije što će tijekom 2016. godine u sklopu programa I ti to možeš provoditi udruga za promicanje hrvatskog sporta Hrvatska reprezentacija. Akcija je počela današnjom dodjelom sportskih invalidskih kolica mladom boćaru Ademiru Fazliju. S tom akcijom planiramo donirati po jedna kolica u cijeloj Hrvatskoj u 21. županiji i onda kako smo pokrenuli akciju u suradnji sa savezima, sportskim savezima osoba sa invaliditetom smo u suradnji i tražimo sportaše kojima su potrebna kolica da se mogu baviti sportom. Dobitnik vrijedne donacije iskoristio je priliku da svojim primjerom I ostale sportaše sa invaliditetom mlađe životne dobi privuče u sport. Reka stvarno radi za svoje sportaše. Mi smo prije 5 godina osnovali klub sa željom da izvučemo svoje prijatelje I sebe sami iz kuće. Jer ko nema, nakon školovanja se postavlja pitanje šta sa osobama s invaliditetom. Jedino u sportskom smislu. Ko ne može na faks, može se jedino baviti sportom. Zato pozivam sve invalide van na ulice, nek se bave sportom. Donacija postaje još vrijednijom, uzme li se u obzir činjenica da sva invalidska pomagala, a pogotovo ona sportska, moraju biti sasvim prilagođena korisnicima, pa zbog toga imaju I visoku cijenu. Ovo je konkretno naša podružnica Pulac u kojem svaki dan dolaze naši korisnici u poludnevni boravak. I sve zapravo što mi na bilo koji način dobivamo donacije, sve je namijenjeno u potpunosti njima I uvijek je to ono što treba poboljšati kvalitetu njihovog života, a tako je sad I kvalitetu njihovih sportskih aktivnosti. U Bočarskom klubu osoba s invaliditetom Pulac, koji djeluje pri Centru za rehabilitaciju Rijeka, osim Ademira Fazlija, ovim se sportom bave I mnogi drugi korisnici centra.